na školsku priredbu povodom dana škole. Posebna je ovo priredba jer danas slavimo 10. rođendan osnovne škole Sesvetska Sopnica. Pa molim jedan veliki pljesak. Nakon takve obljetnice valja podvući crtu i sagledati što se sve događalo u proteklih 10 godina. Kratkim tematskim filmovima prisjetit ćemo se što smo sve radili, gdje smo bili i gdje smo sada. Osnovna škola Sesvetska Sopnica počela je s radom 2007. godine. No bila je ovdje škola i prije. Ovo je priča o područnoj školi Sesvetska Sopnica. Kakvi su bili školski početci u Sesvetskoj Sopnici? Sesvetska Sopnica svoju je prvu školu dobila u rujnu 1983. godine. Bila je to područna škola osnovne škole Luka, a pohađali su je učenici od Prska Sopnica, otišla je u povijest, a s radom je počela osnovna škola Sesvetska Sopnica. Brojne su izvan nastavne skupine u kojima sudjeluju učenici naše škole. O njihovim aktivnostima i uspjesima govori sljedeći film. Skupine. Većina njih surađuje i udružena je u učeničku zadruku. U našoj školi djeluju mnogobrojne izvan nastavne skupine. Većina njih surađuje i udružena je u učeničku zadrugu. Sestrinski kišobran! Bilo je to jednog proljetnog dana. Spustio se veliki pljusak u šestinama. Selu između Grada Zagreba i Gore Medvednice.
sačinjenog od učitelja i bivših učenika, danas će nam izvesti pjesme Kriči, kriči, tiče i Teče, teče, bistra voda. Thank you.
Dragi gosti, čast mi je obratiti vam se povodom 10. rođendana naše škole. Mislim da nitko od nas, sopničke djece koji smo pohađali osnovne škole u Sesvetama, mislim na školu Luka i nekad davno na Badel, sadašnju Sesvete, nije ni sanjao da će imati ovako krasnu školu u našoj zajednici. Primjer smo da se snovi ostvaruju. Zahvaljujem na izvrsnoj suradnji Gradskom uredu za obrazovanje, kulturu i sport, lokalnoj zajednici u Sesvetama te župi blažene djevice Marije Anđelske, na čelu koje sada je naš prav Zdravko, pa molim da ga pozdravimo. Velika hvala i vama roditelji koji nas podržavate u našem radu i bez čije pomoći mnogi projekti ne bi bili realizirani, a kao najvažnije bih spomenula izgradnju rasvjete oko objekta. U realizaciji tog projekta istaknula bi gospodina Krešimira Guhaka, koji je bio član školskog odbora iz reda roditelja, zatim predsjednika vijeća roditelja gospodina Zdravka Pucilja, te sve članove iz vijeća roditelja, pa bih molila gospodina Krešu da samo dođe ovdje primiti priznanje. Iz video uradaka, ovih 10 godina postali smo prepoznatljivi kroz 3 segmenta našeg rada. Pristup i rad s učenicima s teškoćama u razvoju, učenička zadruga Izvor, te razni europski projekti. Kao i u razrednom odjelu učenici, tako i mi odrasli na razne načine pridonosimo radu i ugledu škole. Neki su samozatajni, a neki se više ističu. Stoga na temelju mišljenja učitelja i učiteljica, članova učiteljskog vijeća, dodjeljujem priznanja. Učiteljici engleskog jezika, mentorici Noemi Ajduković, voditeljici Županijskog stručnog vijeća učitelja engleskog jezika. U
učitelju geografije, mentoru Marijanu Birušu za širenje europskog duha u našoj zajednici. Učitelju glazbene kulture, mentoru Domagoju Brličiću, bez kojeg ne može proći ni jedno događanje u školu. Mentorici Gabrijeli Dominović, zaduženoj za vizualni identitet škole. Učiteljici razredne nastave, mentorici Gordani Višković, s učenicima kroz izvan nastavne aktivnosti. Našoj tajnici Danici Malnar koja brine o svim segmentima našeg rada. Samozatojnoj učiteljici razredne nastave Zvijezdani Matecun za poseban odnos s učenicima te posebno razvoju u suradnji projekta. Suradnici psihologinji, mentorici Mariji Mikulić za stručan i nesebičan rad i pomoć svim dionicima odgojno obrazovnog procesa. Učiteljici informatike, mentorici Bojani Trivanović, zadužene za web stranicu škole, učiteljice engleskog jezika, mentorici Melindi Tupek, voditeljice učeničke zavrde. Roditeljima i učiteljima primjer su našim učenicima da se trudimo učiniti njihov odgoj i obrazovanje što boljim, od estetskog uređenja škole do nastave, potičući ih da ostvaruju svoje potencijale i prihvate školu kao svoj drugi dom. Da u tome uspijevamo potvrđuju nam naši učenici kada odu u srednje škole. Često nam se sjetom posjećuju i rado bi se vratili.
I da se vratim na početak, snove vrijedi sanjati, a mi svojim životom trebamo pokazati kakav svijet želimo. Sretan ti rođendan, draga školo, bila nam blagoslovljena.